Slušajte podcast duhovna misao hrvatskoga radija svaki dan. Duhovna misao urednica je Blaženka Jančić. Govori vam Stjepan Lice, mir vam i dobro. Jedan kineski književnik zapisao je kako je njegov djed na zidu svoga doma izvjesio drvenu ploču u koju je urezao riječi. Blaženstvo je u obiteljskoj povezanosti. Riječi jednostavne, riječi koje tumače život. Blaženstvo nema u prepuštenosti, nema u zadanosti. Blaženstvo nije kraj puta stanje koje smo dosegli i time stekli jednom zauvijek. Blaženstva nema bez zauzetosti. Moguće je od vremena do vremena blaženstvo iskusiti u spokoju, ali da bi blaženstvo živjelo potrebno je izgarati, potrebno je posvetiti se čitavim bićem onome što prepoznajemo razlogom čudom svoga života. Odaj tko u svom obiteljskom životu iskusi blaženstvo, susret i sklad zauzetosti za dobrobit svih u obiteljski život uključenih naći će svoje mjesto u ovome svijetu u svome životu naći će svoj put iz blaženstva obiteljskog života jednostavnije je poći ususret životnih zahtjevnosti prepoznati vrijednosti suočiti se sa izazovima ne pristati na bilo što jer je tko srcem iskusio bliskosti i toplinu neće ga zavest niti obeshrabriti udaljenost i hladnoće čovjek koji je čitavim bićem iskusio blaženstvo ima potrebu to blaženstvo dijeliti i umnažati živjeti s uvjerenjem da je čitav svijet dobro mjesto za blaženstvo potruditi se da se ono utka u zbilju svijeta u svakodnevicu blaženstvo do nas dotječe s različitih strana od drugih a taj drugi mogu biti i Jesu, i čovjek, i Bog. Dogodi se da ga na neki način i mimo nekog osobitog truda iznjedrimo iz svoje duše, da se jednostavno zažari u nama. Otkuda blaženstvo, na to ne nalazimo uvijek odgovora. Čutimo tek da smo njegovi dionici, da smo njime blagoslovljeni i da smo pozvani njime blagoslivljati blaženstvo uvijek upućuje k drugome ono je poput biljke koja ne može živjeti sama za sebe ima potrebu dijeliti dobrotu života s drugima i kao što je biljka svjesna da ju neprestance poslužuju i sunce i zemlja i kiša i ona nastoji kome uzmogne biti i sunce i zemlja i kiša tako i s čovjekom bude li u obiteljskom životu blagoslovljen blaženstvom bude li se trudio obiteljski život prožeti blaženstvom zateći će se na samom izvoru blaženstva ondje gdje je i sam bog poželio biti kod kuće ondje odakle je pošao i prošao svijetom čineći dobro jer je u obiteljskom životu iskusio blaženstvo nije ga obeshrabrilo ni to što nije imao gdje glavu nasloniti taj imao je gdje srce nasloniti.